Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, što će se dogoditi vašoj kosi i vašem vlasištu ukoliko ne budete prali kosu 10 dana. A zapravo što se događa sa samom kosom ovisi od puno faktora. Ovisi o vašoj kvaliteti kose trenutačno i da li imate kovrčavu, da li imate ravnu kosu, da li imate ispucalu kosu, da li imate zdraviju kosu, da li imate više ili manje kose, da li živite u određenoj klimi, određene genetske predispozicije. Dakle, puno će toga ovisiti kako će se vaša kosa osjećati nakon 10 ili vaše vlastište nakon 10-ak dana samoga nepranja. Ono što moramo reći, dakle, što zapravo radi šampon kada vi njega uzmete svaki dan na vašem vlasištu, na vašem tjemenu i na vašoj kosi. Prvo što moramo reći, dakle, šampon zarobljava ulja ako to radite prečesto. Dakle, kosa i samo vlasište stvara određena vrsta ulja koje se nazivaju sebum, a mi moramo reći da i šampon je na neki način hvata i zarobljava to vaše prirodno ulje što je vama potrebno u vašoj naravno kosi. Šampon osim ulja zarobljava naravno i prljavštine i ostatke onih svih proizvoda koji ste vi možda za vrijeme tog dana ili dan, dva ranije koristili, ne bili taj dio očistili. Međutim, rekli smo, ta ulja su nam jako bitna za našu kosu, pružaju hidratantnu i onu zaštitnu barijeru, dakle, za našu kožu i kosu, što nam je jako bitno. Međutim, rekli smo, učestalo pranje kose isušuje vaše vlasište, dovodi vam do te situacije da naravno kosa postaje sve rijeđa, lomljivija i slično. Možete očekivati da će nakon određenog broja dana vaša kosa sigurno početi neugodno mirisati. Kosa zadržava vlagu, što znači da nakupljene bakterije na neopranom vlasištu mogu početi primati plijesni ili kiselkasti miris nakon nekoliko dana, a nekome to može biti nakon nekoliko tjedana, a specijalno je to vezano za one osobe koji svakodnevno vježbaju i koji se na kraju krajeva značajno znoje. I zato rekli smo, neko ko svakodnevno trči, koji se recimo ili bavi se vježbanjem ili se pretjerano znoji, on će vjerojatno puno prije osjetiti, dakle, taj neugodne mirise na kosi od onih drugih osoba koje se recimo toliko ne znoje. Dakle, to je ono što možete očekivati. Kosa će vjerojatno početi neugodno mirisati. Dalje što možemo očekivati, dugotrajno nepranje može prouzročiti nakupljanje prljavština, ulja i proizvoda, dakle, za samu kosu koji ste vi u to vrijeme koristili. Rekli smo, ljudi koji koriste značajno te proizvode za njegu kose, vjerojatno će imati puno tih, dakle, nakupljenih kemikalija koje vi niste isprali i oni će nažalost tu biti u vašoj kosi i vašem tjemenu. I ono što vjerojatno možete očekivati, dakle, ubrzo, a rekli smo nekom prije, nekom kasnije, imat ćete onaj osjećaj svrbeži, one masne kose, imat ćete ljuskavo vlasište, što bi u nekim broju osoba čak mogli dodatno oštetiti vaše vlasište ili vašu kosu, što je, rekli smo, rezultat svega onoga prije što se događalo. Mnogi koji se odriču pranja kose opisuju kako nakon nekoliko tjedana doživjeli jedan jako bitan i kvalitetan novi rast same kose, i to su upravo prepisane pranjem kose na duži vremenski period. Prolazeći od prljave i sluzave u gušću i prirodno obimnu kožu, to zasigurno ima, dakle, nekakvog svog smisla, jer ljudi imaju značajnije pozitivne učinke. Ono što bi poanta bila cijele priče reći, dakle, ne bi smjeli apsolutno svakodnevno prati kosu. Vi ćete najbolje znati kad operete kosu koliko dana ćete doći do one situacije da vam postane kosa nakon neugodna, da bude svrbeži, masna kosta i slično. Ja mislim da su to ta dani kada ćete vi morati opet prati kosu. Dakle, nekom će to možda biti za 2 dana, nekom će biti za 5-6 dana, to je zapravo nebitno. Što manje upotrebljavate šampone, regeneratore, dakle, i sve ostale štetne, dakle, kemikalije koje idu na vašu kosu i vlasište, bit će naravno bolje za vašu kosu i za vaše tijeme i vlasište.
Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvom, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi, moji dragi gledatelji, koji imaju dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sad me slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja i nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodan i siguran način.